gdje se spominje Allah Dželešanuhu. Pa kada meleki naiđu na onu skupinu koja spominje i veliča Allaha Dželešanuhu, oni se jedni drugima pohvale riječima: evo, našli smo one koje tražimo. A nakon toga Allah Dželešanuhu, iako on najbolje zna, pita meleke: šta rade moji robovi, kao večeras Allahovi robovi ovdje u Dragašu? Meleki odgovaraju: Allah uzvišeni, oni te veličaju, slave i zahvaljuju ti se. A Allah Dželešanuhu i pita: jesu li me vidjeli? Kaže: gospodaru, nisu te vidjeli. A šta bi uradili da su me vidjeli? Gospodaru, još više bi ti bili pokorni i još više bi te veličali. A zašta mole ti moji robovi na tom skupu? Meleki odgovaraju, iako Allah najbolje zna: gospodaru, oni, ti ljudi na tom skupu, traže od tebe dženet. A jesu li ga vidjeli? Kaže: nisu ga vidjeli. A šta bi da su vidjeli dženet? Još više bi gospodaru žudili za njim. A od čega traže zaštitu ti moji robovi koji su se okupili, koje ste našli? Gospodaru naš, oni traže zaštitu od džehennemske vatre. A jesu li je vidjeli? Nisu je, gospodaru, vidjeli. A šta bi da su je vidjeli? Gospodaru naš, da su vidjeli džehennemsku vatru, oni bi još više tražili kod tebe zaštitu od džehennemske vatre. A onda se javlja jedan melek i kaže: gospodaru naš, među tom skupinom, među tim ljudima koje smo našli i zatekli u zikru, došao je jedan čovjek slučajno, drugim povodom. Nije imao namjeru u samome startu da bude sa onima koji te veličaju i koji ti se pokoravaju. Tada gospodar Allah Dželešanuhu kaže: njihov sabjesednik, sabjesednik te skupine ne može biti na gubitku i sabjesedniku te skupine bit će oprošteno, kao što je rekao prije toga melekima: toj skupini ja ću sigurno oprostiti. Povod dolaska Bog danas ovdje jeste dženaza majci našeg zeta. Molimo Allahu Dželešanuhu da je podari dženet, a zahvaljujem gospodaru svjetova koji mi je omogućio da u istom danu nađem se ovdje na ovome skupu sa vama i nadam se inša Allahu Teala Allahovom Dželešanuhu oprostom. I ilahija koju ću proučiti jeste svakako vezano za traženje oprosta od Allahu Dželešanuhu. Gdje su one duge seđade, gdje su one suze vrele, moje grijehe kao brda, gospodaru ti oprosti, moje srce moje zar da luta.
Gospodina Dunja Lučki, ti godina bezvrijedni, moje grijehe.